ovoj bemburi, jel tako? Tako štedite novac. Koliko ste na mobitelu uštedili? Koliko ste na mobitelu uštedili? Koliko ste uštedili na mobitelu? Recite nam. Da nećete poslodavcu svome odgovoriti. Da, ja sam vam Čačić rekao da treba štedjeti na mobitelu. Ne, dobio je ulazni poziv, taj je besplatan. Aha. Kažete na Liniće pokušaj legalizacije Todorićeve pljačke kroz porezno rješenje, da će nam se moći smijati poslije godinama kako je sve uspio platiti i da je on čist. Moramo pitati Linića, njega jesmo pa je pobjedio. Dobar dan. Kad dolazi potpredsjednik Milanović, da li znate? Pita ga za ring. Evo naši čovjek koji će nas spasiti. Možete mi reći malo kako komentirate pokušaj Linića da legalizira Todorića u pljačku kroz porezno rješenje, pa će nas se poslije smijati godinama kako je platio dug državi. Nemate nikakav komentar. Mi smo vaši poslodavci. Todorić je čovjek koji u svakom slučaju zaslužuje maksimalnu pažnju i respekt kao poslovni čovjek u ovoj zemlji koji je dao izvanredne rezultate i koji je na cijelom nizu projekata na kojem je sudjelovao, doveo tvrtke u njegovom sustavu do prijevara, pljački i lopovluka. Tu vjerojatno postoji ta metodologija. Jedno pitanje od vašeg poslodavca. Ajmo još jedan pljesak za gospodina Čačića.